sukladno i naputku ministarstva financija koje svake godine izdaje smjernice na osnovu kojih se lokalni proračuni donašaju nažalost smjernice govore da je potrebno dodatno umanjiti prihode od poreza na dohodak u visini minus jedan i posto što će značiti dakle manje prihoda analogno tome ćemo morati i što i činimo ovoga, predložiti proračun koji će imati i manju rashodovnu stranu gdje evo nažalost zbog toga određeni programi neće moći biti realizirani u potpunosti no s druge strane evo gradovi i općine za razliku od države ne mogu e, deficit proračuna financirati zaduženjem što je i dobro jer treba trošiti onoliko koliko se prihoduje no s druge strane evo, činjenica je da e, na taj način svi gradovi i sve općine moraju de facto umanjiti svoje proračune što je samo još jedan od poruka da centralna vlast de facto jedan dio e, gospodarske krize upravo prelama preko lokalne samouprave odnosno na način da e, gradovi i općine moraju umanjivati svoje programe koje nude, nude svojim građanima